vatrogasaca, a u budućnosti će hrvatskim vatrogascima možda pomagati i neki od genijalaca koji su u našem studiju. Drago mi je da mogu predstaviti mentora i članove hrvatske osnovnoškolske ekipe na natjecanju RoboCup Junior Rescue. Dobro jutro svima. Ja ću krenuti redom. Mentor, gospodin Ivica Kolović, dobro vam jutro, dobrodošli. Hvala vam lijepa, dobro jutro. Zatim Luka Crnjak, dobro jutro. Dominik Hržan, dobro jutro. I kraj Karmele, otkrićemo ih odmah na početku. Filip Kuzminski će vam kasnije pokazati što sve mogu njihovi roboti, a za početak u nekoliko rečenica, gospodine Kolarić, kakvo je to natjecanje RoboCup Junior Rescue? RoboCup Junior Rescue to je svjetsko natjecanje u koje se natječu 40 najboljih ekipa iz svijeta. Mi smo prošle godine na svjetskom tom istom natjecanju u super timovima osvojili 2. mjesto u konkurenciji osnovnih škola. Ove godine natječemo se s osnovnim i sa srednjim školama. Po prvi put idu srednjoškolci na natjecanje i nadam se da ćemo biti osvježenje svjetskog natjecanja. Luka, par riječi o tome kako je počelo tvoje druženje s robotima. Pa ja sam se počeo družiti s robotima prije 3 godine i u početku smo se počeli upoznavati sa Fisher tehnikovim kockicama, tako što smo izrađivali razne konstrukcije, a zatim smo i kasnije počeli raditi strujne krugove i ubacili smo logičke sklopove, a onda nakon nekog vremena smo počeli programirati žaruljice. Odlično. Vas dvojica ste učenici Zagrebačke osnovne škole? Mato Lovor. Koji razred ste? Mi smo 7. razred. Dominik, jedan od robota je ovdje pred nama. Nadam se da će ga kamera uspjeti pokazati. A tebe ću zamoliti samo da nam pojasniš njegove dijelove. Dakle, on se sastavlja od postojećih zadanih elemenata, međutim, kako će na kraju izgledati, ovisi o vama. Da. I što su najvažniji njegovi dijelovi? Pa, najvažniji su, znači... Možemo ga ostaviti samo pa pokazuj. Fisher tehnikov interfejs. Znači, on se spaja sa računom i pomoću njega se pokreće cijeli robot. Ova 4 ultrazvučna senzora. Evo, sad ćemo pokazati senzore. Ovo što izgleda kao mali zvučnici. Da. Dobre. Oni šalju valove prema nekom predmetu i onda se od njega valovi se odbijaju i ultrazvučni senzori izračunavaju kao udaljenost. Te vrijednosti mi programiramo. Drugim riječima, elementi za sklapanje robota u svakoj disciplini su zadani, odnosno ponuđeni, ali što će on na kraju raditi, ovisi o tome kako ćete ga vi sastaviti i kako ćete ga naravno isprogramirati. Da. Odlično. Evo sad ćemo i vidjeti. Za razliku od tvojih gostiju, Domagoj iz prve osnovne škole Varaždin. Filipe, koliko dugo ti se baviš robotikom? Ja se bavim robotikom 2 godine. I to ti je super. Da. Donese nam i ti svog robota danas u studiju. Ima ovaj robotić neko ime Artuditu 2016 ili ovak nešto? Nisi mu još ime dao. Ali si mu dao zadatak. Da. Što bi ovaj robot tvoj trebao raditi? Pa, taj robot bi trebao zaobići ovu prepreku, pokupiti ovu limenku i dovesti je natrag na ovo mjesto. Evo, možemo pokazati hoće li on to napraviti? Da vidimo sad kad krene. Čekamo ga. Evo, ide. Znači, zaobići će prvoga. Jako dobro, bravo. Bravo. Ovo nije zadatak koji si pripremio za Meksiko. Ne. A što ćeš u Meksiku pokazati? U Meksiku će robot pratiti crtu, treba će pratiti zid na kosini i kad dođe na drugi kat će trebati isto tako pronaći limenku. Možda će trebati i zaobići prepreku, a limenku će trebati pospremiti u sigurnu zonu. Ta limenka predstavlja žrtvu koju treba spasiti. Evo vidiš, to je onaj rescue dio. Tako je, to je rescue dio, to je jedna od disciplina. Rekli ste nam da osim ove spasilačke discipline, neke ekipe se natječu i nekim drugim disciplinama. Pa da, osim ove ekipe imamo tu još i RoboCup nogomet. Pretpostavlja se da će 2015. godine robot igrati pravi nogomet na Europskom prvenstvu. Pa to će biti vrlo zanimljiva dodatna disciplina. No rekli ste, ovaj odlazak u Meksiko nije
prvi veliki uspjeh. Neke od uspomena na velike natjecanje su ovdje ispred nas, pa nam možete reći, ja bih da krenemo od ova 3 čovječuljka koje će nas se kamere sada pokazati. Što je to? Na natjecanju u Austriji ove godine, 2012. godine, postigli smo izvrstan rezultat. Bilo je 6 ekipa iz osnovne škole i 4 ekipe iz srednje škole. Od tih 6 ekipa osvojili smo prva 3 mjesta u konkurenciji 7 država. Onda dolazimo do ovog pokala u sredini između 2 robota. U sredini je pehar kojeg smo osvojili prošle godine u Istanbulu na svjetskom prvenstvu u super timovima gdje smo bili drugi na svijetu. I na kraju ova staklena. I na kraju moramo se pohvaliti da nakon drugog mjesta u svijetu gdje je bila u Hrvatskoj jedna ekipa, ove godine smo pokrenuli inicijativu u Karlovcu, Istri, Puli, diljem Hrvatske i u Varaždinu na natjecanju imali smo 47 ekipa iz Hrvatske i bilo je full napeto, full interesantno i zanimljivo i učenici su pobjedili. I pokazuje se da zapravo mlade zanima suvremena tehnologija. Luka, da pojasnimo gledateljima, vi ćete zapravo konkretan zadatak saznati za svoje robote tek u Meksiku. Da. I morat ćete tamo programirati njihovo ponašanje. Da. Koliko vremena imate na raspolaganju, koliko je to zahtjevno? Pa poprilično je zahtjevno, ali ne znam točno koliko vremena imam. Ali ste hrabri i ne pitate se, ne bojite se opasnosti. Kada putujete? Putujemo sutra. Odlično, mi vam želimo puno sreće na tom putovanju. Dominik, koja sva znanja mora imati netko ko se želi baviti robotikom? Ova osnovna vezana uz dizajniranje nam je jasno, treba osmisliti robota da bude funkcionalan. Osim toga... Pa osim toga... Informatička znanja, pretpostavljam? Da, informatička, strojarska, matematička, fizička, mehanička, elektrotehnička. Svega. Razmišljate već o svojoj budućnosti, kako je zamišljate? Pa da, zamišljamo ju kao informatičari, robotičari ili neki inženjeri, tako dalje. Dok gledamo jednog od vaših robota, gospodin Kolarić, još jedno pitanje za vas. Dakle, jako mnogo mladih ekipa, što znači jako mnogo mladih koje zanima suvremena tehnologija. Prepoznali li sustav u Hrvatskoj i njihov potencijal? Pa da, sve više. Nakon uspješnih rezultata u Istanbulu sve više se uključuje. Posebno bih htio naglasiti Hrvatsku zajednicu tehničke kulture koja je prepoznala kadar u ovim mladim ljudima, Hrvatsko društvo robotičara. I što da vas gospodarstvo prepozna? Pa, ovo je budućnost. Mogu vam reći da nakon natjecanja u Austriji, da sam imao intervju na austrijskoj televiziji od sat vremena, jer oni nisu mogli zamisliti da dođu nekakvi Hrvati i da ih tam rasture. Nama preostaje jedino poželjeti vam puno uspjeha i vratite nam se s novim medaljama i nagradama, evo, iz Meksika. Sretan vam put. Hvala svima. Dakle, još jednom, Filip, Luka i Dominik su naši predstavnici u osnovnoj školskoj konkurenciji. Međutim, osim toga putuje u Meksiko i srednjoškolska ekipa. Da, po prvi put ove godine putujemo sa srednjoškolskom ekipom. Ja im želim puno sreće. To su Robin Škibola, Kristijan Đamonja i Ivan Kolarić. Da ih ne zaboravimo. Sretno svima. Jedva čekamo informacije iz Meksika.